što će značiti sad to, na primjer, s jedne strane domovinski pokret, mislim, Kolakušić i koji je tu juč, vamo Most i Hrvatski suverenist? Pa ja bih rekao ovako da imamo jedan autentični blok od centra na desno, to je upravo ovaj blok Mosta Hrvatskih suverenista. Znači, nekompromitiran, vrlo bitno napomenuti. I imate blok s druge strane, gdje je velika većina ljudi, čelnih, pa i na listama koji će biti, do jučer bila u HDZ-u. Znači, govorimo o ljudima u Domovinskom pokretu koji su do jučer bili u HDZ-u, kojima do jučer nije smetala suradnja sa SDSS-om, i koji su besprijekorno slušali premijera Plenkovića i glasali za njega. Znači, to građani moraju znati. Također me čudi ta koalicija, po meni neprirodna, između gospodina Kolakušića i Domovinskog pokreta, upravo samo iz jednog razloga, najveća kriza u gradu Vukovaru nakon povratka je bila u doba postavljanja dvojezičnih ploča, kada je došlo do strašnog narušavanja društvenog života, međuljudskih odnosa, gdje je jedna osoba, hrvatski branitelj, izgubila život, gdje je desetina hrvatskih branitelja završila na sudu. I stoga me čudi da je Domovinski pokret i gospodin Penava odlučio ići u koaliciju sa gospodinom Kolakušićem, koji je upravo u to doba najveće krize izjavio da se zakoni moraju poštivati i da se ćirilica mora uvesti u Vukovar i implementirati u grad Vukovar, a da je gradska vlast, gdje sam ja tada bio zamjenik gradonačelnika, gospodin Penava gradonačelnik, apsolutno u krivu što ne želi uvesti dvojezičnost u Vukovar. Evo, mene to čudi kao Vukovarca da se Domovinski pokret usudio ići u koaliciju sa osobom koja otvoreno zagovarala uvođenje dvojezičnosti u Vukovar, a dobro znamo da je na kraju i Ustavni sud donio odluku da gradsko vijeće može ocijeniti je li vrijeme stvoreno za uvođenje dvojezičnosti ili pak ne, tako da mislim da sam s njime sve rekao, da to sa nekom desicom baš i nema veze.